13. je kolovoza 2010. godine. Izmučeni austrijski planinar upućuje poziv satelitskim telefonom iz baznog kampa na K2 svom timu za podršku kod kuće. Kad su se javili, njegov je glas drhtao od radosti i suza dok je objavio: "Uspio sam." Bio je to Christian Stangl i upravo je postigao jedno od najizvanrednijih stignuća u penjanju. Solo brzi uspon na K2, najopasniju planinu na svijetu. Njegov tim eksplodira od veselja. Fotografije sa vrha oduzimale su dah. Svaki planinarski časopis u Europi želio je njegovu priču. Ovo je bilo životno postignuće. Postojao je samo jedan problem. Sve je bilo savršeno. Previše savršeno. A ponekad, kada se nešto čini predobro da bi bilo istinito, to je zato što jest. A ono što se dogodilo nakon toga otkrilo bi problem koji je puno dublji od ambicije jednog čovjeka. Problem koji otkriva do čega očaj može natjerati čak i najiskusnije svjetske penjače. Od austrijskog brzog penjača, čiji je pokušaj obaranja rekorda prkosio fizici, do španjolskog liječnika koji je došao na 12 metara od vrha K2. Ovo su najveće laži o K2 ikad uhoćene kamerom. Dobrodošli u Extreme. Tako Christian Stangl izlazi iz svog šatora u baznom kampu K2 13. kolovoza 2010. godine. On je iscrpljen. Već je tjednima na ovoj planini i sprema se obaviti najvažniji telefonski poziv u svom životu. Prije nego što vam ispričam što se dogodilo tijekom tog telefonskog poziva, morate razumjeti tko je Christian Stangl. On nije bio neki slučajni tip koji je odlučio popeti se na planinu tijekom vikenda. Christian je bio profesionalni planinar iz Austrije koji se penjao više od 20 godina. Imao je velike sponzore poput Mameta koji su ga podržavali. Već je osvojio 3 od 14 najviših svjetskih vrhova, i to bez ikakvih kontroverzi. Ali Christian nije bio samo visokogorski penjač, bio je i pravi demon brzine. Godine 2006. popeo se od baznog kampa Everesta do vrha za samo 16 sati i 42 minute. To nije samo brzo, to je nadljudsko. U Andama je bio potpuno nezaustavljiv. Krajem 1990-ih popeo se na 9 vrhova viših od 19.600 stopa u samo 18 dana. Zatim se vratio i 2005. popeo na 10 vrhova od 20.000 stopa u 7 dana. Zatim je 2008. godine otišao još dalje i popeo se na 4 vrha viša od 19.600 stopa u jednom danu. Mnogi su ga zvali Skyrunnerom, jer nije samo penjao planine, već je trčao uz njih. Dok su se drugi penjači tjednima aklimatizirali i polako napredovali, Christian je postavljao rekorde u brzini koji su izgledali kao da prkose zakonima fizike. Tako da, kada je Christian najavio svoj projekt 7 drugih vrhova sredinom 2000-ih, svijet planinarenja jedva je trepnuo. Mislim, govorili smo o Christianu Stanglu. Izazov 7 drugih vrhova je u osnovi bio da je on želio biti prva osoba koja će se popeti na drugu najvišu planinu svakog kontinenta. I želio je to učiniti brže nego itko prije njega. Bio je to prilično ambiciozan projekt za svakog planinara, ali ako je itko to mogao ostvariti, to je bio on. Do 2010. godine već je osvojio 2 druge najviše planine, Aconcagu u Južnoj Americi i planinu Vinson na Antarktici. I kao što biste očekivali, postavio je rekorde u brzini na oba kontinenta. Dakle, na papiru K2 je trebao biti samo još jedna stavka za Christiana, druga najviša planina u Aziji, treći dio njegove ambiciozne slagalice. Ali K2 je bio drugačiji. Kratko skretanje s ove lude vožnje. Ako želite biti dio ekstremne zajednice, dobiti rani pristup našim videima i ekskluzivnim anketama, pridružite nam se na Patreonu. K2 nije Everest. Everest je možda viši, ali K2 je suroviji. Dok Everest ubija ljude zbog prevelike gužve i loših odluka, K2 jednostavno ubija ljude. Točka. Planina ima stopu smrtnosti od otprilike 25%, što znači da jedan od 4 penjača koji je pokušaju osvojiti pogine na planini. Znaš li što to znači? To znači da ako ti i 3 tvojih najboljih prijatelja odlučite popeti se na K2, statistički gledano, jedan od vas se neće vratiti kući. To je stopa smrtnosti od 25%. Dok se stopa smrtnosti na Everestu kreće oko 1%, a većina smrtnih slučajeva događa se u zoni smrti iznad 8000 metara, K2 može ubiti penjače na svim visinama zbog objektivnih opasnosti. Lavin se pojavljuju nijotkuda i odnose cijele penjačke timove u smrt. Ledeni zidovi se ruše bez upozorenja. Vrijeme može postati smrtonosno doslovno u nekoliko minuta. Za razliku od Everesta, koji ima utvrđene vremenske prozore i opsežnu infrastrukturu,
K2 ne ostavlja prostor za pogreške i praktički ne nudi mogućnosti spašavanja iznad baznog kampa. A Kristijan je to znao bolje od većine ljudi, jer je 2 godine ranije, 2008, bio na K2 kada se dogodila jedna od najgorih planinarskih nesreća u povijesti. 11 ljudi je poginulo u jednom danu kada je ledena lavina uništila sve sigurnosne užadi u dijelu zvanom Usko grlo. Kristijan je jedva izvukao živu glavu. Sada je 2010. i Kristijan se vratio na ovu planinu koja ga je skoro ubila. Tamo je već tjednima, a uvjeti su bili apsolutno grozni. Ostali penjački timovi su odustali i otišli kući. Planina je praktički zatvorena zbog opasnog vremena i nestabilnog snijega. Ali unatoč tome, 13. kolovoza Kristijan uzima svoj satelitski telefon i zove svoj tim za podršku u Austriji. A kad se jade, njegov glas drhti, bilo od iscrpljenosti, visine ili čistog adrenalina. I izgovara riječi koje će promijeniti sve. Uspio sam. Samostalno sam osvojio K2 za 70 sati. Sada njegova ekipa u Austriji potpuno poludi. Slave. Zovu medije, jer ono što Kristijan tvrdi je gotovo nemoguće. Solo brzi uspon na K2 za 70 sati. To nije samo obaranje rekorda, to je pomicanje granica ljudskih mogućnosti. Priča je eksplodirala u svijetu planinarenja. Xweb, najuglednija stranica za vijesti o penjanju, objavila ju je kao glavnu vijest. Časopis Climbing istaknuo je tu priču. Europske planinarske publikacije poludjele su iz više razloga. Ovo je bio jedini uspješan uspon na vrh K2 u cijeloj sezoni 2010. A postigao ga je jedan od njihovih u rekordnom vremenu. A Kristijan je imao fotografiju kao dokaz. Tamo je bio, stoji na vrhu K2, izgleda umorno, ali pobjednički. A iza njega se protežu svi ti pakistanski vrhovi. Slika je bila zadivljujuća. Točno ono što biste očekivali vidjeti od planinara koji stoji na vrhu najopasnije planine na svijetu. Fotografija je izgledala vjerodostojno. Pozadina je odgovarala onome što biste očekivali vidjeti s vrha K2. Njegova oprema izgledala je autentična. Sve se činilo u redu. Ali nije bilo tako. Nekoliko sati nakon što je ta fotografija objavljena, planinari diljem svijeta zure u svoje ekrane računala i nešto im tu jednostavno nije bilo u redu. Vidite, postoje ti internetski forumi na kojima se okupljaju ozbiljni penjači, a ti ljudi poznaju planine, bili su na K2. Znaju kako izgleda vrh, zato počinju uspoređivati Kristijanovu fotografiju s drugim fotografijama snimljenima s vrha K2 i primjećuju nešto čudno. Pozadina se ne podudara. Ovo nije kao traženje razlika na 2 slike u dječjem časopisu. Ovi ljudi analiziraju kut sunca, sjene i način na koji se ostale planine slažu u daljini. I odmah su pronašli probleme. Kut je bio pogrešan. Perspektiva nije odgovarala. Osvjetljenje je sugeriralo da je fotografija snimljena na potpuno drugačijoj nadmorskoj visini, možda čak do 900 metara niže od stvarnog vrha. Ali evo u čemu je stvar. Kristijan Štangl nije bio neki amater. To je bio tip koji se penjao desetljećima. Ako je već namjeravao lažirati fotografiju s vrha, sigurno bi to napravio bolje od ovoga, zar ne? Pa Xweb, koji je zapravo najugledniji planinarski portal s vijestima na svijetu, sastavljao je detaljnu analizu koja pokazuje da je Kristijanova fotografija lažna. Imaju stručnjake, GPS podatke i usporedbe s desecima drugih fotografija s vrha. Ovo će biti najrazornije razotkrivanje u povijesti planinarstva. Ali prije nego što to objave, rade ono što dobri novinari rade. Daju Kristijanu još jednu posljednju priliku da komentira. Nazovu ga i u osnovi kažu, hej, uskoro ćemo dokazati da je tvoja fotografija lažna. Imaš li što za reći? I tada Kristijan Štangl napravi nešto što nitko nije očekivao. Slomio se. Umjesto da se bori protiv optužbi ili pruži dodatne dokaze, priznale. Ne u nekom privatnom telefonskom pozivu, ne u diskretnoj izjavi svojim sponzorima. Kristijan izlazi na austrijsku državnu televiziju ORF, koja je kao BBC u Austriji. I pred cijelom zemljom priznaje da nikada nije dosegao vrh K2. Ali ovdje postaje stvarno čudno. Njegovo objašnjenje zašto je lagao gotovo je šokantnije od same laži. Kristijan je tvrdio da je ušao u ono što je nazvao stanje nalik transu, izazvano stresom i strahom od neuspjeha. Rekao je da je u tom zbunjenom mentalnom stanju iskreno uvjerio samog sebe da je dosegao vrh, iako to zapravo nije učinio. Priznao je da je fotografija s vrha zapravo snimljena u kampu 3, otprilike 900 metara ispod stvarnog vrha. Sada sam siguran da se pitate je li ovo uopće moguće ili je samo neka velika slučajnost. Pa stvar je u sljedećem.
Istraživao sam i postoje legitimna medicinska stanja koja bi mogla objasniti ono što je Kristijan tvrdio da mu se dogodilo. Na ekstremnim visinama vaš mozak ostaje bez kisika, što može uzrokovati ozbiljne probleme, zbunjenost, probleme s pamćenjem, lošu prosudbu, pa čak i halucinacije. Dodajte tome dane bez sna, životno ugrožavajući stres i strašan strah od neuspjeha i vaš može se početi ozbiljno poigravati s vama. Postoji nešto što se zove akutna reakcija na stres, gdje ljudi pod ekstremnim psihološkim pritiskom mogu doživjeti ono što se naziva disocijacija. U osnovi osjećaju se odvojeno od stvarnosti ili vlastitih postupaka. U težim slučajevima ljudi čak mogu stvoriti lažna sjećanja kako bi se nosili s traumom. To se može dogoditi bilo kome, uključujući i planinare. To utječe na vrhunske sportaše pod velikim pritiskom, vojnike u borbenim situacijama i zapravo na svakoga tko je doveden do krajnjih granica. Dakle, medicinski gledano, moguće je da je Kristijanov stvorio ovu lažnu stvarnost kako bi ga zaštitio od razorne stvarnosti neuspjeha. Ali evo u čemu je problem s tim objašnjenjem. Kristijan nije imao samo nejasno sjećanje da je stigao do vrha. Imao je detaljnu priču. Imao je spremnu fotografiju. Obavio je koordinirane telefonske pozive svom timu s točno određenim vremenima. I detalje. Dakle, je li on zaista bio u transu makar na trenutak? Ili je ovo bila samo jako razrađena laž za koju je mislio da će proći nekažnjeno? Prepustit ću vama da odlučite. Kad je vijest izašla, planinarska zajednica, kako biste i očekivali, jednostavno je eksplodirala. Ljudi koji su poznavali Kristijana desetljećima nisu mogli vjerovati. To je bio čovjek kojeg su poštovali, čovjek kojem su vjerovali, a sada priznaje jednu od najzamršenijih laži u povijesti penjanja. Ostali penjači u baznom kampu te sezone počinju pričati. I ono što govore jest da nikada nisu vidjeli nikakav dokaz da je Kristijan popeo više od kampa 1 koji je jedva iznad razine tla planine. Nema otisaka u snijegu iznad nižih kampova. Nitko ga nije vidio da pokušava ozbiljno osvojiti vrh. Neki su se čak počeli pitati je li Kristijan uopće pokušao popeti se na K2 te godine ili je sve bilo izmišljeno od početka koristeći stare fotografije s njegovih prijašnjih ekspedicija. Njegovi sponzori su morali odlučiti što će učiniti. Neki su ostali uz njega govoreći da razumiju pod kakvim je pritiskom bio. Drugi su tiho prekinuli veze i distancirali se od skandala. Sada bi većina ljudi uhvaćenih u ovako velikoj laži nestala. Možda bi se preselili u drugu zemlju, promijenili karijeru, nikada više ne bi govorili o planinarenju. Ali Kristijan Štangl učinio je nešto što nitko nije očekivao. 2 godine kasnije, 2012. godine, vratio se na K2 i ovaj put ga je zaista osvojio. Dana 12. srpnja 2012. godine, Kristijan i poljski penjač po imenu Adam Bilecki započeli su svoj uspon na vrh iz trećeg kampa na otprilike 7300 metara nadmorske visine. I 23 sata kasnije stajali su na pravom vrhu K2. Ali Kristijan ovaj put nije htio ništa prepustiti slučaju. Znao je da će ga svi promatrati, svi će biti skeptični. Zato je tijekom uspona 21 put zabilježio GPS koordinate. Snimio je video od 360 stupnjeva s vrha. Sve je dokumentirao. Iskupljenje je bilo potpuno. Čovjek koji je bio razotkriven kao prevarant, vratio se suočiti sa svojim demonima i uistinu osvojiti planinu koja ga je slomila. Osjećam se kao da sam ponovno rođen, rekao je Štangl nakon uspješnog silaska. I znaš što? Vjerujem mu, jer treba nevjerojatna hrabrost vratiti se na mjesto gdje si tako javno podbacio, gdje si se ponizio pred cijelim svijetom i zapravo učiniti ono o čemu si lagao da si učinio. Ali priča Kristijana Štangla bila je tek početak, jer se 3 godine ranije dogodila još jedna prijevara vezana uz K2, koja je bila još kontroverznija, još čudnija i nekako još kompliciranija. 19. je srpnja 2009. godine i Jorge Gočiaga stoji bliže vrhu K2 nego ikada prije u svom životu. Sada, Jorge nije bio neki ovisnik o adrenalinu koji traži svoje sljedeće uzbuđenje. Ovaj čovjek bio je 42-godišnji španjolski liječnik. Specijalizirao se za sportsku medicinu i predavao na sveučilištu u Oviedu. Bio je iskusan penjač, često je služio kao liječnik ekspedicije i sudjelovao u spašavanjima na velikim visinama. U to vrijeme već je osvojio 8 od 14 najviših vrhova na svijetu. Drugim riječima, to je bio čovjek koji je godinama penjao planine i bio stvarno dobar u tome. Ali K2 je bio njegova obsesija. Taj gotovo nemogući san kojeg se nije mogao odreći. Prvi put je pokušao popeti se na njega još 2001. godine i nije uspio. Ali sada, nakon tjedana penjanja, nakon mjeseci priprema, nakon godina sanjanja o ovom trenutku, bio je gotovo tamo. Gotovo.
Jorge je pogledao prema tih posljednjih nekoliko metara do vrha i ono što je vidio sledilo mu je krv u žilama. Vrh je bio prekriven onim što penjači nazivaju vjetrovnom pločom, zapravo snijegom koji izgleda čvrsto, ali je ispod šupalj. A kada je Jorge stao na to, začuo se onaj krckavi zvuk koji svaki iskusni planinar zna da znači samo jedno – opasnost. Jedan pogrešan korak i taj snijeg bi se mogao urušiti, šaljući ga tisućama stopa u smrt. Tako je Jorge Egočiaga donio odluku koja će ga proganjati sljedećih 14 godina. Zaustavio se, fotografirao mjesto gdje se nalazi, samo 12 metara od vrha i zabilježio svoje GPS koordinate. Zatim se okrenuo i počeo spuštati. Za Jorgea je to bila ispravna odluka. Popeo se na K2. Dokazao je samome sebi da to može učiniti. Činjenica da je odlučio živjeti umjesto da preuzme nepotreban rizik, samo kako bi dotaknuo najvišu točku, činila se pametnom, zrelom i odgovornom. Dobro, znate da smo ispričali mnogo priča o smrti penjača koji su preuzimali nepotrebne rizike, a komentari su gotovo uvijek o tome kako su se mogli samo okrenuti i spasiti svoj život, kao što je to učinio Jorge. Ali kad je vijest stigla do njegovog partnera za tenjanje po imenu Martin Ramos u baznom kampu, nešto se izgubilo u prijevodu. Vidiš, Martin vidi Jorgeovu fotografiju i izgleda kao da je na vrhu. Pozadina izgleda kako treba, a Jorge izgleda pobjednički. Tako Martin počinje govoriti ljudima da je Jorge uspješno osvojio K2. Španjolski mediji prenose priču. Jorge Egočiaga postao je jedan od rijetkih ljudi koji su osvojili K2 bez kisika i jedan od još rjeđih koji su to učinili sami. U Španjolskoj ga slave kao heroja. Nekoliko dana Jorge je jedan od najslavljenijih planinara na svijetu. Ali drugi penjači u baznom kampu K2 te sezone su skeptični. Uvjeti su bili apsolutno užasni. Više ekspedicija bilo je prisiljeno odustati od pokušaja osvajanja vrha. Vrijeme je bilo toliko loše da je većina ljudi mislila da svatko tko pokuša osvojiti vrh zapravo počini samoubojstvo. I tu stvari postaju još gore. Kad novinari počnu tražiti od Jorgea detalje o njegovom usponu, fotografije s vrha, GPS podatke, Jorge napravi nešto što izaziva još više sumnje. Ostaje tih. Ne želi pokazati fotografije. Ne želi podijeliti GPS podatke. Ne želi govoriti o detaljima svog uspona. I ta šutnja tjera ljude da počnu postavljati pitanja. Explorers Web i drugi mediji počinju istraživati Jorgeovu tvrdnju. Intervjuiraju druge penjače koji su tog dana bili na planini. Analiziraju vremenske izvještaje. Pronalaze nedosljednosti. Na kraju, pod sve većim pritiskom, Jorge priznaje istinu. Priznaje da je stao 12 metara prije vrha zbog opasnih snježnih uvjeta. Sad biste mogli pomisliti, u redu, pojasnio je što se dogodilo, problem je riješen. Ali nije bilo tako jednostavno. Jorgeova šutnja stvorila je sumnju, ne samo u njegov uspon na K2, već i u cijelu njegovu penjačku karijeru. Ljudi su počeli dovoditi u pitanje je li doista dosegnuo vrhove drugih planina na svom popisu. Web stranica 8000ers.com, koja vodi najpouzdaniju evidenciju o visokovorskom penjanju, uklonila je Jorgeov uspon na vrh K2 iz svoje baze podataka. Također su zaključili da nije dosegnuo prave vrhove još dviju planina, Manaslua i Annapurna. Jorge Egočiaga, koji je nekoć bio slavljen kao jedan od najboljih visokogorskih penjača na svijetu, odjednom je proglašen prevarantom. Sve zato što je odlučio odabrati sigurniji put. Ali ovdje Jorgeova priča postaje zaista zanimljiva. Umjesto da nestane u sramoti kao što bi većina ljudi učinila, Jorge je odlučio dokazati svojim kritičarima da nisu u pravu. Tijekom sljedećih nekoliko godina tiho se vratio na svaku planinu za koju su ga optužili da nije osvojio vrh. Ponovno je popeo Manaslu, ponovno je popeo Annapurnu i 2023. godine u dobi od 57 godina vratio se na K2. Ovaj put nije bilo kontroverzi, spornih fotografija, niti pitanja o njegovoj ruti ili vremenu. Jorge Egočiaga dosegao je pravi vrh K2, napokon dovršivši uspon koji mu je izmakao prije 14 godina. Ova dvojica nisu bili neiskusni vikend ratnici koji iznose smiješne tvrdnje. Christian Stangl i Jorge Egočiaga obojica su bili istinski vješti i iskusni penjači, koji su desetljećima gradili svoj ugled. Što ih je onda natjeralo da sve riskiraju? Pa, priče su imale i drugu stranu. Christian je bio sponzorirani sportaš kojemu je cijela karijera ovisila o dovršetku njegovog projekta 7 Second Summits. Pritisak nije bio samo osobni, već i financijski, profesionalni i javni. Kad se suočio s izborom između priznanja neuspjeha i stvaranja laži, laž se činila sigurnijom. Jorgeov slučaj je još složeniji, jer je on zapravo donio ispravnu odluku.
Odabrao je svoj život umjesto 12 metara opasnog terena. Ali u sportu gdje se računa samo vrh, njegova mudrost je viđena kao neuspjeh. Obsesija planinarske zajednice apsolutnim postignućem, gdje 12 metara može biti razlika između heroja i neuspjeha, stvara okruženje u kojem čak i iskusni penjači osjećaju pritisak da lažu. Dakle, odgovor je pritisak. Ogroman, neizdrživ pritisak. Prevara vezana uz K2 posebno je okrutna, jer za razliku od Everesta, gdje stotine ljudi svake godine dosegnu vrh, dosezanja vrha K2 rijetka su i dragocjena. Ima manje svjedoka, manje dokumentacije i više prilika da laži prođu neotkrivene. Ali u tim pričama postoje i heroji. Internetski detektivi koji su satima analizirali fotografije i razotkrivali lažne tvrdnje. Drugi penjači koji odbijaju šutjeti kada svjedoče prijevari. Web stranice i organizacije koje su odabrale točnost umjesto senzacionalizma. Otkako su ti veliki slučajevi prijevare izašli na vidjelo, penjačka zajednica razvila je bolje procese provjere. GPS praćenje je sada standard. Analiza fotografija postala je sofisticiranija. Tvrdnje o dosezanju vrha sada se pažljivije provjeravaju. Ali možda najvažnije, sve se više prepoznaje da svaki uspon ne mora završiti na vrhu da bi bio uspješan. Priče zapravo nisu o prevarama u planinarenju. One govore o tome što se događa kada stvorimo sustav u kojem je samo savršenstvo prihvatljivo, gdje nema mjesta za ljudska ograničenja ili zdrav razum. K2 ne mari za tvoje sponzore, tvoj ugled ili tvoje karijerne ciljeve. On sudi svakom penjaču s istom brutalnom ravnodušnošću. Planina ubija ljude koji guraju previše, jednako lako kao i one koji ne guraju dovoljno. Na kraju i Stangl i Egočiaga naučili su istu lekciju. Vrh nije vrijedan tvoje čestitosti, a ponekad je najhrabrija stvar koju možeš učiniti okrenuti se i vratiti. Planina će uvijek biti tamo, ali tvoj život, tvoj ugled i tvoj duševni mir neće. Neke laži su zapisane u kamenu, ali na K2 su zapisane u ledu, snijegu i vjetru. I led se topi, snijeg se pomiče, vjetar mijenja smjer. Istina, kao i sam vrh, je strpljiva. Može čekati. Hvala što ste gledali i vidimo se u sljedećem videu. Ostanite hrabri i živite odvažno.